Bog traži tvoje srce i tvoj duh. Čovječanstvo je napustilo svemogućev život, izgubilo svoju svrhu i sada se boji smrti. Bez podrške, unatoč svojoj bespomoćnosti, njihove oči oklijevaju zatvoriti. Prkosno, sramotno žive svoje živote na ovom svijetu, u tijelima koja više nisu svjesna svojih duša. Živiš bez nade, živiš bez svrhe. Postoji samo svetac u legendi. Postoji samo svetac u legendi, koji dolazi otkupiti sve ljude, one koji pate i jadikuju i sve koji ga čeznu i primaju. Vjera ne može nastati u onima koji su bezosjećajni, a ipak žeđaju. Svemogući je milosti prema onima koji pate, ali mu je dosta nepažljivih, jer je tako dugo čekao, predugo čekao na odgovor čovječanstva, od čovječanstva. On traži tvoje srce i tvoju dušu. On ti daje vodu i hranu koja ti je potrebna. Želio bi te probuditi, kako nikada ne bi morao patiti od gladi ili žeđi. A kada se osjećaš slabo i kada počneš osjećati prazninu ovog svijeta, veliku prazninu ovog svijeta, tada se ne zbunjuj, ne plaći. Svemogući Bog i čuvar će te primiti u bilo koje vrijeme. On bije uz tebe, čeka tvoj povratak. On čeka dan kada se sjećanje vrati, kada ti postane jasno da živiš i dolaziš od Boga. Činjenica postaje svjesna da dolaziš od Boga. Jednom, u nekom trenutku, izgubio si put, izgubio si svijest uz cestu i nesvjesno imao oca. Sada ti postaje jasno, svemoguće je uvijek bio tu za tebe, čekao je, žudeći za tvojim povratkom, njemu toliko žuđeni. Je da on vječno promatra, ili je ovo vrijeme sada gotovo, ali trebali biste znati gdje su vam sada srce i duša, gdje su riječ, sve zakjenem, pojava i djelovanje Boga u
uzdisanje svemogućeg. Svijedite jaganjce i pjevajte nove pjesme.